cilj je održivost znači materijala, održivost u poljoprivredi. Kako sam i sama poljoprivrednica, znam koje sve benefite u poljoprivredi, a i općenito na koje sve načine se može iskoristiti ljudska jajeta. Tako da danas će radionica biti u 3 dijela. Prvi dio će se raditi znači uskršnja jaja od ljudske jajeta ispuhane sa sjemenkama. Drugi dio će biti gnojivo, prihrana za biljke od ljuska jajeta, a treći će biti onaj kozmetički koji sve oduševljava, kad sam spomenula. Peeling za lice koji pomlađuje, kažu, do 10-15 godina, pa isprobat ćemo. Vi imate radionicu izrade domaće kozmetike od ljuske jajeta za pomlađivanje. Potrebna je ljuska jajeta, mlinac i domaće vrhnje što masnije, ove 30% puno masno. Da bi se to mogla raditi ljuska jajeta mora biti 10 minuta prokuhana i 15 do 20 minuta prepečena, što sam ja učinila, tako da to nećete morati raditi. Ono što vi radite, stavite u mlinac ljusko jajeta, samljete u prah, umiješate u vrhnje. Znači ide neka 2 žličice vrhnja, 1 žlica praha jajeta, dobro se izmiješa i nanese se na lice i drži se nekih 15 minuta. Nakon toga se ispire. Garantirano pomlađuje i hrani, tako da evo vidjet ćemo danas, ja se nadam, učinak. Vaš dio je radite kompost za biljke. Vi imate ovdje 2 cvjetića koje je potrebno prihraniti i posaditi. Za početak znači ljusku jajeta koja je čisto prosušena na zraku, znači nikako termička obrada nije potrebna. Ona se zdrobi u sitne komadiće i može se evo na više načina koristiti. Jedan od načina je da se čisto posipa u zemlju. To je jako idealno za poljoprivrednu proizvodnju i za plodovito povrće, da se implementira u zemlju u jesen, jer ona kroz nekih par mjeseci tek počinje otpuštati veliku količinu kalcija. Znači kada mi posadimo evo tipa rajčicu, papriku i patliđan koje trebaju jako puno kalcija, ona će na proljeće početi otpuštati dovoljnu čak količinu koja je za prihranu potrebna. Ono što je idealno kombinirati s ljudskom jajeta je iskorišteni soc kave koji je isto jedna moguća, ajmo reći, prirodna za iskorištavanje namirnica koje u pravilu kafići u velikim količinama bacaju i ne iskorištava se, a u poljoprivredi se jako dobro može kao prihrana zbog mikronutrijenata koja kava ima koristiti. Tako da je današnja ideja da vi izdrobite ljuske jajeta, može biti ručno, može biti u mlincu, ali ručno je sasvim dovoljno, da se pomiješa sa kavom i da posadimo biljku da vidimo kako će to kroz neko vrijeme utjecati na nju. Da li ćemo imati lijepe cvjetiće i da li će prihrane biti dovoljno. Osim toga imat ćemo i drugi dio ovdje radionice. Postoji takozvani čaj od ljuske jajeta koji se koristi za prihranu sobnog bilja. Jer on ima manje kalcija u pravilu i svega, ali nije dovoljno za poljoprivrednu proizvodnju, ali je dovoljno za kućne biljke, za mikronutrijente. Radi se tako da se isto izdrobi što sitnije ljuska jajeta, zakuha se voda, prelije se i mora se ohladiti kao čaj. Nakon toga se procijedi i koristi se za zalijevanje i po listu ili i čistu biljku po supstratu, ovisno kakva je biljka, da li joj smeta zalijevanje po lišću ili ne, što vjerujem da mi znamo. Treća radionica, ja mislim i najzanimljivija, pogotovo sad uoči Uskrsa, je radionica gdje mi ispuhana jaja, znači koje je potrebno probušiti na 2 strane i dobro izmučkati i probušiti žumanjak da bi se uopće to moglo ispuhati. Malo ručnog rada, ko balon, ispušamo to sve van i prosušimo barem preko noći da nam se jaje kasnije ne bi usmrdilo, jer je takav proizvod trajni i može dugi niz godina, 5 do 10 godina čak trajati. Ovdje vidimo znači primjere kako to može izgledati. Sve dalje kako će, šta će nastati od tih jaja je vaša mašta i volja. Dakle, jaje premažemo ljepilom Drvofix za drvo i na to lijepimo razne sjemenke i radimo ili nešto pišemo ili crtamo kako želite, vaša volja. Nakon toga se još presuši, premaže sa lakom i vaše jaje je gotovo. Eventualno još neka vezica, neki dodatak, kako vi želite. Evo, radionica
radionica je protekla izvrsno. Zahvaljujem se Hrvatskoj poljoprivrednoj komori koja je podržala ovaj projekt koji je bitan za lokalnu zajednicu i njeno stanovništvo. Pogledajte u onom dijelu gdje se potiče reciklaža, gdje se iskorištava sve ono što raste na neki način u prirodi. Imam praksu već isto dugogodišnju da u staklenke nije baš ono da kroz cijelu godinu, kroz godišnja doba, nego ono kad je sezona vani cvijeća, ja bi uvijek tu ljusku jajeta odložila u staklenku s vodom. I onda ju povremeno opet ocijedim, razrijedim, ovisi šta već zaljevam i dalje radim. Odaziv je bio odličan, drago mi je da su se uključile i lokalne udruge. Kao što sam vidjela, svi smo u jako lijepoj atmosferi opuštenoj se zabavili i nešto naučili. Želim samo da svi ponesu neke dobre uspomene odavdje i ideje kako će dalje iskorištavati ljuske u svom kućanstvu u budućnosti.